kaže, robe moj, pogledajte kako se gospodar obraća, robe moj, imaš li imalo stida prema meni? Kaže, kada se nađeš na putu i tvoj prijatelj pošalje ti pismo, ti siđeš s puta, sjedneš, pročitaš to pismo i prema svakom tom slovu se usmjeriš, razmišljaš o njemu kako ne bi ništa propustio. A evo ti moje knjige. Kaže, u njoj su riječi objašnjene. I po nekoliko puta se ponavljaju kako bi o njima razmislio. Zar ti je, kaže, vrijedniji tvoj prijatelj od mene, od Allaha Đelešanu. Kaže, robe moj, ponekad tvoj prijatelj sjedne pored tebe i ti se cijelim svojim licem okreneš prema njemu, cijelim svojim bićem slušaš njegove riječi. A kaže, evo mene, ja ti se obraćam, govorim ti, a ti si svojim mislima daleko od mene. Zar ti je tvoj prijatelj vrijedniji od mene, od gospodara tvoga? Draga braćo, kada slušamo Kur'an, treba da znamo, kada slušamo Kur'an, kada učimo Kur'an, mi sohbetimo, razgovaramo s Allahom Đelešanuhu. To je razgovor između tebe i tvoga gospodara. I zbog toga je veoma važno da u toku jednog dana osamimo se sa svojim gospodarom i učimo Kur'an. Evo ovo što su naša omladina večeras učila. Ovo je bio razgovor nas i našeg gospodara. Koliko smo bili nemarni prema govoru Allaha Đelešanu. Svi mi. Neki smo tipkali mobitele, neki su čitali poruke od svojih prijatelja, neki su ovo, neki su ono. Kaže, zar ti je tvoj prijatelj vrijedniji od mene?